Nastavljamo sa programom kategorija preko 93 kg. Aleksandar Aleksić protiv Brace Tasića. Crveni ugao, Aleksandar Aleksić. Hey!
Aca Tasić! Braco, ovo je bio tvoj prvi meč. Dakle, večeras si debitovao u MMA-u, ti si inače i osnivač čuvenog Cobra Steama iz Karlsruhea. Reci mi, kakve su tvoje impresije večeras i kako ti se čini tvoj debit u MMA-u? Hvala svima, finalnim prijateljima i svi koji su prijatelji drugačije sa našom i sve ostalo, cijel polju, na treningu dalje polju. Hvala svima. Moje da kažem da sam kao najlepše radio, zbog toga kao menadžer hoću da se osjećam da vidim kako naši borci ne osjećaju da dođu u ringu i sve ostalo. Svaki vam čas. Hvala vam svima. Dame i gospodo, pozdravite Bracu Tasića, Cobra Steam, Karlsruhe. Peti meč večer.